Dragi mladi, lijepo vas je vidjeti u ovolikom broju, malo podsjeća na ovo evanđelje, ova gužva oko Isusa, jer su se bacali, kaže, na njega da bi ga se dotakli. Mi smo još uvijek u ovome ciklusu predavanja od ljubavi. Puno puta čujem da vi mladi, kad je tema ljubavi, postavljate različita pitanja. Jedno od najdubljih pitanja koji mladi danas nose nije, šta vi mislite, koje je to pitanje? Nije koga ću voljeti. Nažalost, nije to. Nego je pitanje vrijedim li uopće da me neko voli. Bilo bi nekako normalno da si postavimo pitanje, da si vi postavite pitanje koga ću voljeti. Međutim, u razgovoru sa vama vidim da su nekima temelji vašeg identiteta poljuljani. Pa umjesto da si postavljate pitanje koga ću voljeti, mnogi mladi su došli do te razine da kažu vrijedim li uopće da me neko voli. Što se to vama dogodi da izgubite taj osjećaj identiteta i vrijednosti ko si? Ako si postavljamo takvo pitanje, a živimo u takvom vremenu gdje vaša vrijednost treba označavati različiti lajkovi, komentari, uspjesi, natjecanja i to je ono što vama serviraju društvene mreže. I zbog tog mnogi mladi gube svoj identitet i zato postavljaju ovakva pitanja: vrijedim li ja uopće? Hoće li mene uopće neko više voljeti? A zašto je to tako? Zato što u ovome svijetu kojeg vi pratite, u kojem vi živite, pogotovo ovaj svijet online, društvenih mreža, sve drugačije vrijednosti uči. Kako? Pa na primjer, ako si viđen, znači da postojiš. Ako te neko bira, znači da vrijediš. Ako si sam, postavlja se pitanje šta je s tobom? Ja mislim da vam je svima najmrže pitanje kaš se udat, kaš se oženit. Ili zašto si sama, zašto si sam. Jer temelji vrijednosti su se poljuljali. Znači samo ako sam viđen, primijećen, ja postojim. Samo znači ako me neko bira, salijeće, onda ja kao pod navodnicima nešto vrijedim, ali to nije to. To nije kršćanstvo. Jer na kraju, ako gledamo na taj način, onda vrijediš onoliko koliko si poželjan. Jeste li svi poželjni? Niste u istim godinama, niste svi na isti način poželjni. Je li to sve znači da niste više vrijedni? Pa niste, pa šteta. Ne ističe vam rok trajanja. Zašto su onda neki prihvatili da je za njih ljubavna priča završena i da njihova vrijednost više nije na cijeni? Di smo se pogubili? Znači, ako nisi u vezi, ako te niko ne želi, ako te niko ne bira, ako te niko ne odabere, znači da i ne vrijediš. To nije istina. Zašto? Zato što to trebamo gledati malo biblijski. Da ne možemo naše živote i našu vrijednost, naš identitet mjeriti po društvenim mrežama, općem mijenju koje sada vlada, nego po onom što Bog kaže. Sjećate se, nedavno smo slavili krštenje Isusova. Kad Isus je bio kršten, a začuo se glas: ovo je sin moj ljubljeni. Bog nije čekao da Isus nešto napravi pa da kaže da on ljubljeni sin Božji. Bog nije postavio pitanje bit ćeš moj ljubljeni sin ako uspješ. Bićeš moj ljubljeni sin ako te ljudi prihvate. Bićeš moj ljubljeni sin ako uspješ. Vidite, Bog to tako ne radi. Bog mu govori tko je on prije nego što je išta učinio.
jer znamo da je to početak javnog djelovanja Isusovog. I Boga voli iskreno, niti zbog uspjeha, ni zato što ga drugi primjećuju, niti zato što ga drugi prihvaćaju. Zato i vama, dragi mladi, vi niste vrijedni samo ako vas neko primjećuje, ako vas neko traži, ako vas neko hvali, ako ste uspješni. Niste, jer onda to nema pravi identitet. Identitet vaš i naš ne dolazi od uspjeha. Vrijednost dolazi prije svega zbog zasluga. Problem koji nosimo u sebi, većina ljudi danas žive u vrijednostima obrnuto. Ako me netko voli, to znači da sam ja vrijedan. Ako sam u vezi, nešto ja i značim. Ako me netko izabere, pa ja imam neku vrijednost. Vjerujte mi, jako puno mladi tako razmišlja o svojoj vrijednosti. A što ćemo ako imamo ovako obrnuto razmišljanje o vrijednostima? Što ćemo kad pukne veza? Što ćemo kad pukne brak? Ja svakodnevno susrećem one koji su imali ovakve temelje. I kad pukne veza ili brak, ne da pukne veza, već puca identitet. Puca u osobi vrijednost. I osoba ne samo što ostane zbog voljene osobe, nego ostane i bez dijela sebe. Zato što je svoj identitet, svoju vrijednost ravnala po nekoj drugoj osobi. Ili po tome što je bila ili voljena, ili tražena, ili primijećena. I ja vidim danas da mnogi tako i dožive. Ali zašto ovo govorim? Bog ima drugačiju logiku. Bog nas jednostavno ljubi. Ljubi nas svake kakve jesmo. Vjerujte mi da mnogi mladi traže, naravno da je lijepo biti zaljubljeni, da se ostvarite u tome. Ali druga osoba nikad ne može zamijeniti Boga ni tvoje dostojanstvo da si dijete Božje. Nema u ljubavi sunca ma kompenzacije. Mnogi to rade i zato sam rekao, jer ne poznaju sebe, svoj identitet, svoje slabosti i onda kad im se dogodi nešto tako, ne samo da padne ljubav ili veza, nego padne cijeli sustav. Zato Isus čuje riječi od Boga, ti si moj ljubljeni sin. To je ono što i mi prije svega, da bi bili, vi mladi, sposobni za ljubav, sposobni za brak, sposobni za jednu dobru vezu. Prvo morate biti vi svjesni svog identiteta, emocionalno i duhovno sanirani, ispravni, da ne bi bili ljubavni, emocionalni vampiri drugoj osobi. I to se često događa. Mnogi ljudi kad izgube neku osobu ili vezu, znate koliko se meni na dnevnoj bazi ljudi javi, jučer mi je pukla veza ili se rastajemo ili nešto, šta da radim. Pa da ti jučer nije pukla veza, ti se ni danas Boga ne bi sjetio. Hajde probajte si, nek ste u vezama, nek ste u brakovima. Probajte si, ili bi tvoj život sad funkcionirao da te nema osobe. Kako bi se osjećao? Ili bi mogao preživjeti? Ili je to kraj tvog svijeta? Gotovo je. Nema me više, sve je propalo, sve se raspalo. I to nam onda vrlo lako kaže što smo mi zapravo u životu uopće stavili na prvo mjesto. A kad mi ulazimo nezreli, nesvjesni svog identiteta u veze, što se mnogima događa? Veza postaje ovisnost. Svaka veza, ako je imalo normalna, treba imati apsolutnu slobodu i povjerenje. Ako si ti toliko ovisan o toj osobi, da ne znaš ni svoj identitet, da ne znaš disat bez te osobe, buras, postavi se pitanje šta je s tobom. Koji ti je identitet? Ako si ti u vezi ovisan o toj osobi, jesi li od svog partnera ili partnerice napravio kumir ili zlatno tele ili drugog Boga, da ti ne uspijevaš funkcionirati bez te osobe? Imate ljudi koji se ne mogu 2 dana rastati na godišnjem ili poslovno, jer evo, odmah je neki strah. Dakle, nema ljubavi ukoliko smo ovisni. To nije sloboda. Drugo što se događa,
Kakva je to ljubav u kojoj postaje strah? Strah da ćeš izgubiti tu osobu, da ne možeš funkcionirati bez nje. Kakva je to ljubav u kojoj postoji strah? A to je ono što sam rekao, sve obrnuto. I što je još najgore? Kad si emocionalno i nisi nezrel, kad nisi svjestan svog identiteta, drugi partner postaje sudac tvoje vrijednosti. To nije dobro. Jako je bitno da morate znati da vrijedite i bez neke veze. Nije samo ako ste traženi, nije samo ako ste primijećeni, nije samo ako ste u vezi da vrijedite. Mnogi morate znati, a doći ću do ovoga zašto dolazi do toga da se pojedini osjećaju sa 30, 25 godina već da ne vrijede. Ja se naježim kad čujem od mladih ljudi, kaže moje je prošlo. Pa šta je prošlo sunce, moje tek si počeo živjeti. Ali hoće reći u kontekstu ljubavi, veza i odnosa. Kaže moje je prošlo. A onda s drugu stranu neka baka dođe na ispovjed pa kaže imam ja prijatelja. Vidite da nije prošlo sve. Jako je bitno da znaš, da vrijediš, jer jako je bitno da u vezi si slobodan, da možeš voljeti, da se ne moraš prodavati, da se ne moraš ničega bojati, da se ne budiš sa grčem. Vjerujem li da sam već ljubljen? To je ono pitanje koje si trebate postaviti. Ne da li će me neko ljubiti, da li će me neko primijetiti, nego da li vi osjećate u sebi duboko da si vrijedan i da te Bog ljubi tako kakav jesi, bez obzira je li imaš ti nekoga ili nemaš. To je ključno pitanje. Kad si ti sretan i ljubljen i osjećaš to od Boga, ti si sposoban onda ući u neku vezu. Pogledajte ovo. Vi ste čuli danas u Evanđelju da su Isusa pritiskali, da se Isus pripremao pobjeći od mnoštva, zato što su čuli da Isus radi čuda. I ovo mnoštvo ništa više u njemu nije vidjelo osim čudotvorca. I onda su se, kaže, bacali na njega. Doslovce da su ga gnječili već. I za njegovu, zbog opasnosti, morao je se popeti na lađu da bi izmakao tom mnoštvu. Koliko mi se bacamo na pod, molimo devetnice, daj muža, daj ženu, okreni ovu devetnicu, okreni onu, daj mi ovako, daj mi onako. Znači, mi smaramo Isusa. Doslovce, gnječimo ga. Evo vidite ovo mnoštvo. Pola vas je došlo samo zato što je tema ljubavi. Neće vas biti u korizmi, jer vas križ ne zanima. Vas srčeci zanimaju. I isto ovako mnoštvo gnječilo Isusa. Bacalo se, daj mi ovo, daj mi ono. Ali što je problem? Što su gledali u Isusa čudotvorca. Drugim riječima, vlastite potrebe su ih zaslijepili da nisu prepoznali Isusa kao Mesiju. Sunca, ma ovo mnoštvo vas ovdje. Jesu i vas vlastite potrebe zaslijepile da se voliko gurate u crkvu samo zato što je tema ljubavi? Jesu li tvoje molitve svedene Isusu samo zbog tvojih potreba? Možda su i tebe tvoje potrebe zaslijepile pred Bogom, jer ga koristiš kao džuboks da ti ispuni želju da ti pronađe muža, ženu, ljubav ili ne znam šta već tražiš, za kuće, mače, ne znam. Ali razumijete, nekada instrumentaliziramo Boga, vlastite nas potrebe. Ja to vidim kod mladih ljudi, čak neki dolaze do stupnja frustracije. Pa meni je 30, nemam nikoga, meni se više ne da ni pokušavati. Onaj kaže, ja više ne vjerujem ni u ljubav da postoji, ona je razočaran ovako, ona je inako. I vidite, dolazimo do zaslijepljenosti vlastitim potrebama. Mi ne tražimo Boga, već tražimo od Boga da nam to nešto ispuni. I zato dolazimo do očaja. Ali ako smo mi svjesni Božje ljubavi i svog identiteta, da ja vrijedim iako sam sam. Bože, ako si mi dao nekoga, super, ako ga nema, opet super. I što se događa? Mnogi srljaju.
Ali, kad si ti svjestan svog identiteta i da si ljubljen od Boga, ti na vezu možeš čekat. Tebi se ne žuri toliko. Naravno da je fino da se udate i oženite svi na vrijeme. Ali, pa ne možeš upasti u krizu i frustraciju samo zato što imaš sad 30 godina i nisi našao nikoga i sad ćeš na oruk nešto. Ne možeš učiniti ništa. Pa jesi ti vrijedan života? Jesi. Jel imaš ti identitet ako si sam? Imaš. Samo smo si mi umislili u glavi, ako ostanem sam, ja sam najjadniji. Naravno da Biblija preporuča da nije dobro da čovjek bude sam. Ali hoću reći, kad si zreo za vezu, ti možeš čekat. Oni koji ne mogu čekat, koji srljaju, pogledajte malo oni koji su imali duže veze. Čim prekine, ne može ni tjedan dana biti solo. Odmah u drugu vezu. Opa! Začas se nađe nešto. Primijećeni. Ali je li to sreća? Ili je bijeg? Vi svi dobro znate, kad imate ozbiljniju ljubav i vezu, ipak smo mi emocionalna bića. Da se emocionalno saniraš, treba ti barem godina dana, a ne tjedan dana. I nikad mi nije bilo jasno kako neko može biti godinama u vezi, a za tjedan, dva ući u drugu. To znači da emocionalno nisi saniran. I od emocionalno nesaniranih ljudi bježite. Jer vam oni mogu dati samo bol i ogorčenost, ne ljubav. I zato vam govorim, nema žurbe. Kad si siguran u sebe i zadovoljan, nema očajavanja, jer mi je 25, 29, 30, 35. Nema očajavanja. Drugo, vas ljudi pola paralizira strah. Kad si svjestan svog identiteta i ljubavi Božje, možeš birati bez straha. Šta je to da toliki strahove imate upoznavati jedni druge? A i tu bi mogu svašta iskomentirati. Ja jako vas potičem da se vi susrećete, ali ne da pretjerujete. Nedavno sam s jednim mojim prijateljom, rekao sam mu da će mi završiti u propovijed jer me nadahnuo da ovo kažem, a možda i među vama mnogi tako radite. S jednim prijateljem pričao, neki dan sam mu rekao da će završiti u propovijedi, a tema je bila dejt, odlazak na dejt. Ali to se nakupilo, brate, 3-4 dejta u jednom tjednu. I onda ja kažem, a dobro Sokole, danas ćeš sa jednom, sutra s drugom, treći dan s trećom i ti u petak opet ne znaš s kojom ćeš. A to je sasvim prirodno. Zašto? Pa kod ovo ti se svidjela frizura, ona je bogata, ona je pametna, ona je vakva, ona je naka, ti si opet zbunjen, ti opet se ne znaš kojoj bi. Kod one ti se sviđa nešto, ali nije potpuno. E sad, kad bi se sve to moglo objediniti u jedno, to bi bila ta savršena. I šta vi radite? Vi zbunjujete sami sebe. Vi zbunjujete sami sebe. Jer zašto? Pa daj se posveti jednoj osobi. Ako ti se ne sviđa, onda lijepo raščistiš pa ideš upoznavati drugu osobu. A ne, mnogi vole biti primijećeni, o čemu i pričam cijelo vrijeme, da se nešto događa. Ali nije to dovoljno, to nije temelj dobar. Vi to dobro znate. I onda ne možete tako, mislim ne bi trebalo raditi. I tu onda ne treba imati straha, ako si opušten. Ono što još mnoge paralizira jest i strah da će u nekom odnosu, u nekoj vezi izgubiti sebe. To vam je najkatastrofalnija stvar. Kako možeš izgubiti sebe ako poznaješ sebe? Znači, samo ako si nesiguran, to je, mi muškarci, mi to smijemo reći jedni drugima, u facu zovemo papučarima. Znate, onaj koji nije siguran u sebi, čim nađe neku ribicu koja je malo oštrija ruka, on ne može ga prepoznat čovječe. On više i ne pije, on više ne izlazi, on ništa, svetac, preko noći. A on zapravo ne kuži da je izgubio već sebe. Razumijete? I mnogi imaju zato strah ući u neki odnos da ne izgube sebe. I to je opravdano. Ne trebate biti niti u jednom odnosu, ni prijateljstvu, ni ljubavi gdje ćeš izgubiti sebe. Zašto? Zašto bi morao izgubiti sebe? Ili te neko voli tako kakav jesi ili otkači. Dakle, nemojte gubiti sebe, ljudi.
Jer zašto? Teško je nismo kameleon, životinja. Ti možeš glumiti mjesec dana, 2 u godini dana u vezi, ali tad ćeš isplivat na površinu ti koji jesi kakav jesi. Onda bolje pokaži sve svoje najgore strane odmah, pa ako te prihvati, nego da te skuži za 1-2. Sad, ona rečenica s kojoj bi svi trebali odavde ići, a to je smišlju, ja sam vrijedan i ljubljen od Boga, bez obzira jesam li sam, imam li koga ili bilo što. Međutim, uvijek se tu nama negdje, iza ove rečenice, da li me neko voli i da li sam vrijedan ljubavi, ipak moram reći, kriju neke rane. Nije ta rečenica, kad neko kaže tako, samo bez veze. Možda to nisu neke velike rane koje krvare, koje mi vidimo, ali su to možda neki trenuci kad baš nismo bili primijećeni ili kad nismo bili pohvaljeni ili kad nismo bili natopljeni nekom pažnjom, ljubavlju, empatijom koje su nas možda ranile. Kažem, nisu to najčešće rane neke velike koje su nas ubile i krvare trenutno, ali sve te sitnice, trenuci odbacivanja, neprimjećivanja, nesigurnosti, strahova su oblikovale naše srce. I to negdje u nama tu čuči. Kakvu sliku imamo o sebi? Nažalost, puno puta kažemo i čujemo, kad iz nas rane progovaraju, čujemo tu rečenicu, neće me niko htjeti. Ako me neko upozna i otići će od mene. Bolje i loša veza nego biti sam. Imate i tih kompromisa, nažalost. Ali tu treba doći Isusu. Ljubav je često područje ranjivo. I nema ko nije na tom području nekada bio ranjen. I sad ne znam jeste to iscijelili, niste, ali najgora je stvar da ono što vam je bilo negdje u nekom odnosu prenosite u drugi odnos. Zato je važno izliječiti i zacijeliti. Isus kad nas liječi, on ne govori kao što mi prijatelji jedni druge tješimo. Daj, možeš ti, budi jaka, budi jak, izdrži, ma ima i bolji od te, šta ti, ajde popij jedno, proći će to. Isus nije tješi tako. Isus je prvi prošao odbačenost. Isus je prvi bio izdan. Isus kad je visio na križu nije rekao, Bože, zašto boli me, zašto ja moram patiti? Nas kad zadesi bol od ljubavi, onda smo šokirani, paralizirani. Zašto mi se ovo dogodilo? Šta ću sad? Međutim, Isus ne ohrabruje kao što mi ohrabrujemo. Isus ulazi u našu bol, imenuje je i dotiče je. I uvodite u istinu. I to je najbitnije. Jer samo je to proces kako ćeš ozdraviti. A što je istina? Istina nije. Nitko me nije htio. Istina je. Neki me ljudi nisu znali voljeti. Vidite kako 2 rečenice različito zvuče. Pa i kad te neko ranio, nije znao cijeniti tvoju ljubav. Nemoj reći, nemoj se tako ponašati, nemoj nikada reći, niko me nije htio ili me ostavio, nego samo lijepo reci, neki me ljudi nisu znali voljeti. To je velika razlika. To je istina. Drugi nas nekad uvjere da smo smotani, da smo bezvrijedni, da ne znamo cijeniti ljubav. Ali to nije istina. Većina ljudi prihvaća ljubav jer im je potrebna. Međutim, ima i teške situacije gdje se ljubavi ne ostvare. A nemoj krivi sebe, nego samo reci. Ima ljudi koji nisu znali voljeti, koji me nisu znali voljeti. A nemoj govoriti, niko me nije htio. Zato vas potičem ono što je Isus čuo, da sebi često ponavljate u srcu. Moj identitet je od Boga, mene Bog voli ovako kakav jesam. Bogu sam zahvalan ako sam blagoslovljen da imam nekoga, ako trenutno nemam nekoga, poslaće mi, ja sam u Božjim rukama. Nemojte pritiskati Isusa, gnječiti ko ovi danas u evanđelju. Zašto? Zato što Isusa treba slušati.
Isus nije tu za nas da ostvaruje one želje koje mene i tebe zasljepljuju. Ja sam to više puta rekao, dobro je da Bog ne uslišava sve naše želje, jer nisu uvijek sve dobre. Mi smo možda uvjereni u datom trenutku, ali tako nisu ni sve osobe za nas. Vjerujem da ste puno puta mislili, pa čak možda i prvu ljubav koju ste u životu imali, to je ta, s tom ću završiti do kraja života. Pa ništa. Puno puta je to tako, ali ne treba se obeshrabriti, jer vi, dok niste u sebi sigurni i jaki u sebi, nećete pronaći mir u vezi. I zato je to stalno nekada, kad su dvije osobe, pogotovo ako je barem jedna nezrela, ali još gore ako su oba dvije, onda je tu opći kaos. To nekako se gura, ali je to uvijek stalno napeto. Malo promislite, vi koji ste u vezama ili u braku. Jeste opušteni? Je vam lijepo? Jeste bez straha? To je ljubav. Znate, ovdje ove cure u zboru imaju violinu. Ja ne razumijem se ništa o glazbi, ali ovako promatram. Znači, nekad su naši odnosi poput instrumenata. Morate točno pogoditi jačinu. Ako je nešto slabo, opet se ne čuje. Ali opet vjerujem da one žice, ako prenategneš gore onaj ključ što se navija ili gitaru, one će popucati. Mora se pronaći sredina. Naši odnosi nekada, obiteljski, brakovi, veze, prijateljstva, su prenategnuti. Dovoljno je jedna riječ i žice pucaju. Amen.